spominjao Meida, druga ili treća najbitnija u islamskom svijetu. Neki kažu i prva. Inače ne puštaju unutra, ali radi Hasana koji je povukao neke veze, su nas pustili na ovo. Ovaj prostor koji, inače, kao što vidite, osim nas u potpunosti prazan. I sad, nakon nas, promijenili smo trend, neki laze. Djeca, ali čuvar ih tjera. Evo, čujete ga kako viče. Vidiš, tamo dole je. Širi ruke i maše. Tjera djece, ča. Mi smo promijenili trend radi Hasana. Radi Hasana smo promijenili trendove. Zaštićeni.